Sve vas skupa i ja pozdravljam. Evo, vodstvo Hrvatske demokratske zajednice će cijeli srpanj obilaziti naše izborne jedinice, a također obilazit će i izbornu jedinicu u dijaspori na našim mini klauzurama, odnosno motivirajućim klauzurama na kojima ćemo okupiti voditelje izbornih stožera, izbornih jedinica, županijske predsjednike i predsjedništvo, znači općinske i gradske, sve do temeljnog ogranka. Očekuje se da će na našim klauzurama biti, znači, minimalno 500 dužnosnika Hrvatske demokratske zajednice sa, znači, iz te izborne jedinice. Ono što će biti tema ovih klauzura, ne samo motivacija i osnaživanje, nego i razgovor o našem gospodarskom programu i izbornom programu, koji će se uz osnovne, znači, točke programa spuštati i na razinu izborne jedinice, jer sigurno da teme koje muče Slavoniju su specifične za Slavoniju, one imamo specifične teme i za Dalmaciju. Ono što je važno da je Hrvatska demokratska zajednica, izborni stožer i svi naši izborni stožeri po izbornim jedinicama su spremni za izbore, ma kad oni bili da su na jesen ili kasnije, vjerujemo da će biti što prije kako bi Hrvatsku izvukli iz ove teške i gospodarske, moralne krize. Vjerujemo da će brzo završiti ova depresija u Hrvatskoj. Kao što je već i rečeno, za Hrvatsku demokratsku zajednicu nema godišnjih odmora, bez obzira na ovako visoke temperature i vrijeme godišnjih odmora koje je ispred nas. Hrvatska demokratska zajednica će raditi kako bi vratila ponos Hrvatskoj i kako bi osigurala građanima što dostojanstveniji život. Vidimo se u utorak u Slavonskom Brodu na našoj prvoj klauzuri. Hvala.